Na Sušaku je iz dana u dan niče nova bolnica. U prvih 6 mjeseci radova izgrađena je konstrukcija na nekoliko nivoa u obje glavne građevine, u bolnici i u zgradi tehnološko-ekonomskog bloka. Na cijelom gradilištu imamo oko 150 do 180 radnika kako koji dan. Za sad je vrijeme išlo na ruku, imali smo nekoliko kišnih dana na početku, ali za sad je dobro. Radovi teku prema planu, a bolnica za žene i djecu trebala biti gotova u travnju 2022. godine. U prostore novog kompleksa prva bi trebala useliti klinika za dječju kirurgiju na Kantridi, i to 1. srpnja te godine. Željno očekujemo taj transfer gore u novu bolnicu zbog toga što već 55-7 godina radimo u potpuno neadekvatnim uvjetima. To znači da sami smo nekako stvarali te uvjete da budu bolje sve te godine i došli smo do jedne granice kad je prostor postao glavni razlog stagniranja. Novi objekt uz kliniku za dječju kirurgiju objedinit će kliniku za pedijatriju, kao i kliniku za ginekologiju i porodništvo, te sve bolničke laboratorije. Glavna zgrada koju mi trenutno ovdje radimo je površine 6000 metara kvadratnih u jednom tlocrtu. Imat će 2 podzemne etaže i 7 nadzemnih etaža. Time će Rijeka dobiti prvu integriranu bolnicu za žene i djecu na ovim prostorima. Klinika će izgledati, ajmo reći, puno bolje nego što je sada. Jel? Mi baratamo sa 18 stacionarnih kreveta i 5 kreveta jednodnevne i dnevne kirurgije. Mi čekamo te nove prostore, prvenstveno zbog toga što će se u nove bolnici integrirati sve ono što znači tehnika, pamet, i sve ostalo, mislim, za bolesnike to je nemjerljivo bolji uvjet, tako da i za rad. Cijeli projekt vjeran je 875 milijuna kuna, a označava najveću investiciju u povijesti hrvatskog zdravstva. Prema Rijeci godišnje gravitira oko 300 000 pacijenata.